Sutra u dvorani na Bijelom brijegu počinje peto izdanje međunarodnog judo turnira Borsa Open u organizaciji judo kluba Borsa. Na ovogodišnjem turniru učestvovaće 900 boraca iz 10 evropskih zemalja. Ja mislim da grad Mostar može biti ponosan što svake godine ovakav turnir i ovoliki broj natjecatelja koji će ove godine doći u rekordnom broju. Dakle, negdje oko 900 natjecatelja iz 10 različitih zemalja. Tu su zemlje, dakle, Nizozemska, Švedska, Italija, Austrija, Slovenija, Crna Gora, Hrvatska, Srbija, kao i svi klubovi iz Bosne i Hercegovine. A mi ćemo se svi potruditi sa članovima Borse i sa ostalim koji smo zaduženi za to, da oni odu sa lijepim uspomenama našeg grada i da pamte dan kad su bili u gradu Mostaru i da kažu i da se uvijek hvale kako su se lijepo proveli. Ja puno uspjeha želim našem domaćinu, judo klubu Borsa. Želim da sutra to predviđeno redu što uopšte ovo ne sumnjam, a našim gostima dobrodošlicu i puno želje da se lijepo provedu u grade od osobno lijepo svoje. Takmičenje će se održati na 7 borilišta u 9 kategorija i bit će održano čak 7000 borbi. Nema sumnje da je Borsa Open jedan od organizovanijih i najmasovnijih turnira na ovim prostorima.